Ja sam Darko Kovačević, voditelj gospel ansambla Agape. Radim i kao pastor u dvije crkve, od kojih je jedna novo osnovana. Osim toga, sam nedavno postao i voditelj odjela za komunikacije u Jadranskoj uniji konferencija. Inače sam obiteljski čovjek, supruga i tri sina, svi smo glazbenici. Voditelj sam i osnivač ansambla Agape, koji iduće godine navršava već 30 godina djelovanja. Ideja koju smo imali u samom početku, kad smo bili mladi entuzijasti, bila je izaći iz okvira naše crkve i duhovnu glazbu, gospel glazbu približiti ljudima, našim sugrađanima, ali smo baš htjeli izaći van i organizirati koncerte u kazalištima, koncertnim dvoranama i sličnim prostorima. Veliko mi je zadovoljstvo bilo što smo imali priliku više puta tijekom ovog dugogodišnjeg djelovanja utjecati i na ljude izvan naše crkve raznim koncertima u poznatim koncertnim dvoranama. Tako smo, na primjer, proslavljajući 25. obljetnicu djelovanja, imali suradnje sa zaista poznatim glazbenicima u Hrvatskoj. Ja sam osobno dobar prijatelj sa jednim od najboljih dirigenata u Hrvatskoj i on me je u biti potaknuo da napravimo taj obljetnički koncert zaista na jednoj visokoj razini, u kojoj ja skoro nisam mogao vjerovati sam, ali na njegovo inzistiranje smo organizirali jedan koncert koji je bio zajedno sa simfonijskim orkestrom, državnim simfonijskim orkestrom Hrvatske radiotelevizije, pa smo čak na kraju dobili i izravan prijenos Hrvatske radiotelevizije. Nakon toga je bilo reprizirano, ja mislim, najmanje 12 puta na državnoj televiziji taj koncert. U svakom slučaju imali smo prilike surađivati sa velikim simfonijskim orkestrom, upoznati mnoge glazbenike, a i neki od poznatih popularnih pjevača naše estrade su nam bili gosti, s obzirom da smo i mi njima već gostovali, pjevali na njihovim koncertima, oni su nama uzvratili posjet i bilo je to nezaboravno iskustvo u velikoj koncertnoj dvorani od 2000 ljudi. Dakle, uz pratnju simfonijskog orkestra, uz izravan prijenos i poslije su mnoge reprize učinile da je veliki broj ljudi imao prilike upoznati jednu adventističku gospel skupinu, pa i čuti samu vijest, jer naš cilj je uvijek kroz glazbu reći nešto više o našoj vjeri, o evanđeoskoj poruci koju imamo. Loši dani vrte se u krug. U našem radu najčešće spajamo naše glazbeno djelovanje sa humanitarnim djelovanjem. Nama je izuzetno veliko zadovoljstvo kad možemo kroz glazbu učiniti i nešto konkretno, neko dobro djelo. I činilo nam se da je najbolje kada možemo duhovnu glazbu spojiti sa pomoći konkretnom, i zato mogu reći da je pa više od 90% možda svih naših koncerata bilo humanitarnog karaktera, što su prepoznale mnoge zajednice u mnogim gradovima diljem Hrvatske. Bilo je to koncerata za dječje domove, za razno razne potrebe, bolesne, da ne nabrajam. Za mene je bit bogoslužja obožavanje Boga. Mislim da kad se nađemo u crkvi, da je Bog na prvom mjestu i da razlog tog dolaska treba biti ponajprije obožavanje njega kao našeg stvoritelja, kao našeg spasitelja i kao onoga koga čekamo. I zato mislim da je to najvažnije u našem proslavljanju i uopće u skupljanju u crkvi,
osim onoga što trebamo imati zahvalnost zbog žrtve, zbog onog što je Isus učinio za nas. To su osjećaje koji nas moraju prožimati bilo kakav tip bogoslužja da je. Teško mi je izabrati baš jedno, imam puno omiljenih jer baš volim stare himne. Naravno kad se obrade onda su još zanimljivije, ali ako bi trebao izabrati, mislim da mi je jedna od najdražih kad gledam ja nebesa tvoja Bože, How Great Thou Art. Moglo bi biti možda još nekih, recimo Zemlja radosti, In the Sweet By and By. Nju smo pjevali često i kao Agape. Da zapjevam. Malo još vremena, pa će doći po nas Gospod sam. Malo još vremena, pa će vječnost osvanuti nam. Ja znam da bi mnogi htjeli Boga uokviriti u jedan stil glazbe, ali ja osobno smatram da mi ljudi ne možemo ni raspravljati o tome koji je božanski stil. Mislim da je on daleko iznad nas, ne možemo ga ni u kom slučaju ograničiti. To bi bilo po meni kao kad bismo rekli da li Bog ima neki stil pisanja, književni. On je nadahnuo pisce Biblije i svakako su svi bili nadahnuti, ali su oni svaki u svom stilu pisali. Jedni su bili književnici, filozofi, neki su bili liječnici, neki su bili priprosti ljudi ili ribari, ali su svi bili nadahnuti, imali su svoj stil pisanja. Neće žalosti biti u njoj, neće srce nam tištiti ja, prepun radosti bit će naš dom, koji Isus nam priprema sam. Stilovi glazbe, bilo da su to utjecaji narodne glazbe ili crkvene, svakaki elementi su tu, ali mislim da je nadahnuće božansko koji svaki skladatelj, onaj koji stvara glazbu, ima najbitnije. On će sigurno upotrijebiti onaj stil glazbe u kojem je on živio i na koje je naučio, ono što se njemu sviđa. Ali nadahnuće koje će mu Bog dat da napravi onda od toga jednu skladbu ili glazbu, bit će božansko. Ako je čovjek posvećen Bogu i ako ima svoj odnos s Bogom, on će napraviti pjesmu iz srca, ali ne može se on odmaknuti od onoga u čem je odrastao, u okružju u kojem je živio, ako je slušao ovu vrstu glazbe, onu vrstu glazbe. Najbitnije je da ima u želju, u srcu, onu iskrenu želju i da želi proslaviti Boga. Će vječnost osvanuti nam. Malo još vremena, pa će doći po nas Gospod sam. O malo još vremena, pa će vječnost osvanuti nam. Pa će vječnost osvanuti nam.